visok, radiestezija. Moj bivši ravnatelj u osnovnoj školi u Našicama, kad sam predavio nagu tamo, budući da sam o tome mnogo govorio, pa me pozvao pa mi kaže ovako svoje iskustvo. On se jako bavio visokom radiestezijom, pokazivao mi iskaznicu društva Radio Estezista Hrvatske i kaže da je bio u Međugorju i da je tamo osjetio silnu toplinu u rukama. I da je onaj visak koji je tada imao sa sobom u džepu da je pregorio. To znači, sad kad ga uhvati taj visak ništa ne reagira. A oni koji su mu kod kuće ostali, oni dalje reagiraju. Ja sam rekao da sve mora paziti, iskaznicu i visko je sve paziti, ali nije čini se paziti do dana današnjega, iako je to bilo prije 10-11 godina što sam govorio. I zanimljivo, dok je bio ravnatelj, neprekidno bilo nemira, velikih nemira u toj školi, u personalu, među učiteljima. A on je unosio nemir. Ne on je bio problem. Ja da nam to ni nikad vidio, ni danas ne vidim. Jer nije se obratio. Da, vjerujem Isusu Hristu deklarativno, dođu ti tamo u crkvu. Ako ne budete naivni, ja znam svećenika koji, na jednoga svoga fratra, koji svoju sestru, časnu sestru, u Našicama, došla na godišnji odmor, on je svaki dan, 2 tjedna vozio jednoj bioenergetičarki u Našicama. I nisam mogao ništa dokazati. Sve je to tako normalno i prirodno. Kaže. Da ste slušali jednu izuzetno poznatu bioenergetičarku iz Osijeka, Nadu, Nada Bolić. Ono što je ona govorila na Radio Osijeku, nekad u vrijeme komunizma, nju je pozvao Institut za komunizam iz Moskve da tamo drži predavanje, da znate koliko je sad. Ima se Institut za ateizam. Njezino tumačenje bioenergije, jasno, sasvim logično, tim različitim čakrama i tako dalje, o toj sudbini, da se radi o sudbini, to je njezino u biti najsmišnije tumačenje gdje se vidi koliko je to prazno vrijeme. Nemate novina da nemate u njima horoskop. U Hrvatskoj gotovo nemate radio postaje u kojoj nema isto da se čita dnevni horoskop. Ljudi su poludili. Strašno su naivni. Što ima Sotona s Kristom, kaže Pavao? Ništa. Jako je veliki problem kad se tiče okultizma, ove alternative, takozvane alternativne medicine. Ono što je najgore u svemu tome je ovo. A Isus nam to kaže, pročitao sam taj tekst. Usta će lažni Kristi i što će oni činiti, kaže Isus, činit će čudesa. Činit će čudesa. Zašto? Da, ako je moguće, zavedu izabrane. Svrha je zavesti čovjeka, odvesti od vjere u Krista. Prema tome, može se dogoditi da ti odeš bioenergetičaru, dođeš nekom radioestezisti i da on točno locira tvoga izgubljenoga oca ili majku gdje se nalazi. Može se dogoditi da ti bioenergetičar privremeno pomogne u kolikom tolikom ozdravljenju ili raša vraćana, mrziš snaju i da ti kaže stavi u čaj to i to i da ti snaja pošandrsi. Ili muž. Isus nas na to fantastično, precizno upozorava i precizno govori problem.
Vidite, obrati se i vjeruj evanđelju. Ako idemo sa Sotonom u život, onda ćemo proći samo onako kako su svi prošli. Nema šanse da tebe Sotona pusti na mir. Ako se ti samo iz znatiželje baviš za zrenje duhova, doće tebi bajsa ne samo za vrijeme seanse, pa misati zrnja na stolu ili čašu, nego kad se ti sam u kući, osobito navečer u mraku, pa ćeš čuti lupkanje, struganje i tome dalje i jedno što ćeš psihički stradati od straha, potražit ćeš svećenika tek onda kad već budeš išla na psihijatriju i neće ti moći psihijatri pomoći. Tek tada nam dolaze ljudi da i mi nešto s njima učinimo kad su psihički već gotovi. Zato je teško prepoznati sotonsko djelovanje jer nastoji ponašati Boga, Isusa Krista, i događaju se neka čudesna ozdravljenja ponekad, ali čovjek koji vjeruje Božju riječ, koji će moliti Oče, rekao sam sinoć, Gospodina moga Isusa Krista, daj mi duha mudrosti i objave kojim ću te spoznati, pa neće se upuštati u to. Ako imate kakav horoskopski znak na ruci, imate gore na kartu WC, bacite ga. Nemojte ga na drugom, pa zarazite. Ili odnje za talu pa u novči. Ne zaslužuje mjesto nego u WC-u. Ako imate sanjarice, pogledajte pod jastup. Mladi vrlo često posjeću za horoskopom, kaže mi to ne vjerujemo, ti znatiželje. To je to, da? Sotona više drugo ništa ne traže od tebe. Samo i znatiželje. Aj probaj tjedan dana ne čitati horoskop ako možeš, a ne mogu kaže. To je to. Već Sotona tobom manipulira, ali ne primijetiš. Budući da se to danas jako mnogo događa, i napravite ankete, na primjer kad se tiče horoskopa među školskom djecom, ova Anita će od zadatak da napravi u svojoj školi, kladim se da 99% učenika čita horoskop. A i odrasli. Toliko smo slijepi, a riječ Božja nas želi od toga osloboditi. Ti kad vjeruješ Isusu Kristu, što mi tko može? Kaže psalmist, evo zapjevat ćemo sada za kraj taj psala, ili ćemo barem učiti pjevat. Gospodin je pastir moj. Nakucajte, ne znam ima uopće pjesmu broj u pjesmarici toga, ima. Ali ima negdje u srcu, sjetit ćete se lako iz bogoslužja koliko znate riječi, melodiju, pjevajte, ćete se pjevati, pa da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer ti si sa mnom, ne može ti Sotona ništa, ne bojte.